Bez biskupa Martina Borkovića ne možemo govoriti o hrvatskom obrazovanju, istaknuo je varaždinski biskup monsinjor Josip Mrzljak na misnom slavlju u Domagoviću, inače rodnom mjestu biskupa Borkovića, gdje je došao blagosloviti spomenik ovom hrvatskom velikanu. Spomenik Martinu Borkoviću u njegovom rodnom Domagoviću podignut je u ožujku ove godine. Sada ga je blagoslovio, kao i izaslanik kardinala Josipa Bozanića, varaždinski biskup monsinjor Josip Mrzljak, koji je predvodio i misno slavlje. Bila je to prilika da se čuju mnoge činjenice o ovom velikom čovjeku koji je ostvario velik doprinos osobito u hrvatskom obrazovanju. Teško je o velikom čovjeku reći samo nekoliko riječi, zato sam danas kod propovjedi izdvojio samo njegovo djelovanje u Lepoglavi kao poglavara Pavlinskog reda. Dakle, nisam uopće ulazio o tome da je on bio zagrebački biskup kasnije, ali od zapravo svoje najsnažnije godine, a to je čovjek kad ima 40, 50, 60 godina, on je tada bio u Lepoglavi i on je pokušao tamo podići školstvo, i to visoko školstvo. Zapravo tu počinje visoka škola u Hrvatskoj. I to je ono što njega karakterizira. Danas se u Hrvatskoj ne može govoriti o visokom školstvu bez Martina Borkovića. Tu sada treba polako istraživati kako se to školstvo razvijalo, ko je udario temelje, i treba gledati u ono vremenu, ne iz sadašnjeg vremena. Često puta mi iz sadašnjega vremena govorimo o nekom prošlom, onda kažemo moglo je ovo, moglo je ono. Dakle, on je činio najviše što je mogao u svom vremenu, gotovo i više od toga. Čak i više od onoga što bi običan čovjek mogao. Ali on je bio na istaknutom položaju generala reda, kasnije da kako je biskupa, i zaista u svojem vremenu napravio najviše što je mogao i za Pavlinski red, ali isto tako za hrvatski narod, ali ne samo za hrvatski narod, nego za Europu onoga vremena. To je onda bila Ugarska, Slovačka, Austrija, jednostavno on je bio čovjek Europe, čovjek svijeta. Zbog velikog doprinosa ne čudi da se u Borkovićevom rodnom Domagoviću rodila inicijativa da mu se podigne spomenik. To ono što sam ja uvijek želio kad sam došao ovdje kao župnik, nekako osvjetlati taj lik, šteta da on zamre. Pa za mene je to zapravo jedno uskrsnuće njegovo među nas, dakle kao Feniks iz pepela. Evo danas je, hvala Bogu, moj lijep dan i Bogu sam zahvalan i biskupu Martinu, vjerujem da je u nebu, da smo ovo mogli sve lijepo ostvariti, da jedan divan čovjek, divna osoba ostane u povijesti. I kao duhovan čovjek i kao čovjek koji je vodio veliku brigu o svome narodu, a pogotovo, što se dobro zna, da nije se danas puno isticalo, on je vodio brigu o školstvu, školovanju djeca, ali osobito brigu o onima koji su bili intelektualno sposobni, ali siromašni. Obitelji nisu mogle, onda je on na sve strane urgirao kod boljih stojećih ljudi da pomognu, i zato još danas stoji njegova zgrada u Zagrebu gdje je on imao taj smještaj te siromašne djece Hrvatske za školovanje. Dakle, vodio je brigu da u hrvatskom narodu bude inteligencije. A onda ovih dana je voditelj duhovne obnove puno toga govorio kako je obilazio biskupiju, kako se borio protiv svih natruha koje su protiv evanđelja, posebno koje kakvi onih gatanja ovoga, onoga, ali nažalost još danas toga i među narodom ima, ali on je protiv toga jako govorio i uzdizao je svjetla to evanđelje, da po njemu ljudi žive. Blagoslov spomenika kruna je cjelogodišnjeg slavlja vezanog za biskupa Borkovića i mještanima puno znači. To je osoba koja je u nekim pričama još od moje bake, što ja znam i naravno puno duže, živjela s nama, a nikakvog obilježja nije bilo. Nažalost, on je bio neopravdano zapostavljen. Čuli smo i danas i cijelu godinu slušamo o stvarno velikom broju nekakvih značajnih djela koje je on kroz život napravio, ali jednostavno, evo, bio je zanemaren, ali srećom samo do ove godine. Događaj je održan pod pokroviteljstvom grada Jastrebarskog.
inicijativa mještana naselja Domagović, župe Petrovina i nešto što je grad sigurno objeručke prihvatio, jer zapravo čovjek koji je možda i nepravedno bio, rekao bih, nedovoljno istaknut u povijesnom smislu za lijepu našu domovinu, zaslužuje ovakav tretman. Mislim da je ovo tek početak onog što slijedi i da biskup Martin Borković treba dobiti značajnije mjesto u hrvatskoj povijesti. Svečanosti su prisustvovali i predstavnici Zagrebačke županije, zamjenica župana Nadica Žužak i predsjednik županijske skupštine Mihael Zmajlović, kao i brojni drugi uzvanici i gosti.